emisiju Panorame Zagrebačke županije vodimo vas u općinu Marija Gorica. U nedjelju 1. rujna općina Marija Gorica i turistička zajednica Savsko-Sutlanska dolina i Brigi organizirali su još jedan susret muzikaša, zabavni program koji ima već dugu tradiciju, kaže načelnica općine Marica Jančić. Susret muzikaša Marije Gorici to datira i od davno, davno prije, to je nekad kulturno-umjetničko društvo Januševac radilo. I ovoga, mi smo od njih tu tradiciju preuzeli, znači već traje niz godina. Cilj nam je nakon godišnjih da ljudi prepričaju kakim je bilo na godišnjem i kad su se malo odmorili, da konačno dođu i da se tu malo provesele, zabave, zaborave na sve brige koje imaju. Ali vidite i sami da je ovoga doista dosta posjećeno, znači fali nam svima druženja, zabave, a usput da se ne zaboravi kako je to nekad se sviralo. Vidite i sami da je tu i starih instrumenata, da je tu i starije populacije, ali da tu ima i mladog naraštaja, što nam je doista bitno. A tko su sve to muzikaši, otkuda dolaze? Pa muzikaši dolaze pretežno iz Zagore, iz naše općine, iz Zagrebačke županije, usudilo se reći Krapinsko-Zagorske, ali evo imamo gošću, Vanesu iz Rijeke, znači da imamo Istru. Znači širi se manifestacija. Širimo se malo dalje van naših granica. Ne bismo to mogli, ne bi to jedna osoba sama mogla. Inicijatori smo mi iz općine, ali sve udruge su danas uključene u ovaj dio priče susreta muzikaša. Znači tu je i branitelji, tu su i lovci, tu su NK Mladost, Kraj Donji, tu su ovoga udruga Marija Gorička, Zipka, NK Mladost. Svaki na svoj način je doprinio da bi ova manifestacija uspjela. Turistička zajednica koju ne smijemo zaboraviti, znači oni su isto dio ove priče i svi zajedno kad se složimo, mislim da se ono stara priča, kad se male ruke složi, sve se može. Vidjeli smo kad smo dolazili ovdje kod vas u Mariju Goricu da su neke novosti što se tiče komunalija, novi parkinzi. Pa evo ga, komunalije, naša Marija Gorica, ja stalno govorim, je veliko gradilište još uvijek. Zamjena magistralnog cjevovoda, to je u tijeku, također i završetak prve faze, druge i treće na našem području što se tiče odvodnje. A evo ga, vidjeli ste, na samom ulazu Mariju Goricu pripremamo veliko parkiralište, ono još u fazi izgradnje, ali već je pri samom završetku, pripremamo se za najveću manifestaciju koja je na našem području, usudim se reći u Zagrebačkoj županiji, to je štruklijada kestenijada, da bismo nesmetano mogli prihvatiti sve naše posjetitelje koji će doći u Mariju Goricu 19. i 20. 10. da imaju barem ugodno svoje mjesto gdje mogu staviti nesmetano svoje vozilo. No nisu to jedini radovi u općini ovog ljeta. U tijeku je asfaltirane nerazvrstani cesta u Svetom križu, u Marije Gorici, u Trsteniku i u Bijeloj Gorici, tako da i te nemamo velike ceste za asfaltirati. To su neki mali, možda 50, 100 metara, 200, ovisi u kojem dijelu ovoga naše općine, ali evo je to privodimo kraju. Znači korak po korak. Sad nam još slijedi nogostup, jedan dio, pa projektna dokumentacija u kraju donjem za nogostup. Idemo u izgradnju novih grobnih mjesta, tako da evo Marija Gorica dalje nastavlja sa izgradnjom. Pa ja bi ovaj put isto zamolim naše mještane da se još malo strpe, svi smo uprašeni, svi smo u radovima, ali evo ga, ovih dana smo spriječili naši vatrogasci iz Marije Gorice i zamolila sam im da polijemo našu cestu i u tome smo malo doprinijeli da nemamo toliko prašine. Zato im hvala od srca vatrogascima našim, pogotovo našemu Tončici, mi ga zovemo ikonica vatrogastva Marije Gorice, Antonu Kenigu, koji ne uvijek spreman za sve izazove u Mariji Gorici. Podsjetimo na kraju da će se ovogodišnja štruklijada, štrudlijada i kestenijada u Mariji Gorici održati 19. i 20. listopada. Subota i nedjelja, dva dana, evo sad već treću godinu za redom imamo u dva dana, jer vidjeli smo da nam je jedan dan premalo. Jedan dan je onaj službeni, a drugi dan je nevezani, pa onda je baš pravo veselica. Poštovani gledatelji OTV-a, to je sve za danas u Panorami Zagrebačke županije. Gledajte nas i sljedeće srijede u 17 sati. A do tada, lijepo vas pozdravljamo. We'll be right back.